Na Veliku subotu tragedija u Slavonskom Brodu. 15-godišnjak nakon što se popeo na vagon u mirovanju doživio je strujni udar, pri čemu je teško ozlijeđen. Jučer oko 18:40 policijski službenici su zaprimili dojavu da se u Slavonskom Brodu na pružnom prijelazu u blizini glavnog željezničkog kolodvora nalazi jedna osoba mlađe životne dobi koja je u nesvijesti. Provedenim policijskim očevidom je utvrđeno da se maloljetnik popeo na vagon te je uslijed strujnog udara pao na tlo. Djelatnici hitne pomoći su dakle pristupili na mjesto događaja gdje su pružili pomoć ozlijeđenoj osobi. Nakon pružanja prve pomoći prevezen je u Slavonsko-brodsku opću bolnicu. Dječak je dovezen sa teškim tjelesnim ozljedama koji zahtijevaju intenzivno liječenje i kontinuiranu skrb i kontinuirani monitoring u idućem periodu. Ozljede kod strujnog udara su najčešće tog tipa, dakle da ono što prvo vidite je dakle velika opeklina koja zahvaća veliku površinu kože, a onda tu budu i druge pridružene ozljede koje su uzrokovane padom sa visine i dakle u biti dijelom politraume. Iako imaju iskustva s ovakvim slučajevima, dječak je nakon stabilizacije prevezen na daljnje liječenje u Zagreb. Nažalost, ovakvih slučajeva smo imali. U razgovoru s kolegama statistiku bi trebali u biti provjeriti, koja mislim da je čak i gora nego što ovako smo empirijski došli do toga. Jednom u biti godišnje gotovo imamo istu ovakvu kliničku sliku uzrokovana gotovo istim načinom, možda ne na istom mjestu, ali isti je mehanizam nastanka ozljede. Ovo nije prva nesreća koja se dogodila na ovom mjestu, koje Brođani često koriste kao prečac na putu iz centra grada prema sjeverozapadnim naseljima. U ime HŽ Infrastrukture izražavamo žaljenje zbog predmetnog događaja i nadamo se da se mladić jako brzo oporaviti. Prema neslužbenim podacima, sinoć su dva mladića na ovom mjestu iza mene prelazili neovlašteno željezničku prugu, pri tome su se popeli na vagon i došlo je do električnog udara, te jedan od njih, nažalost, teško stradao. Kako su se oni ovdje našli? To će pokazati policijska istraga. Trenutno, kažem, prema neslužbenim podacima, čujemo da su išli na nekako slavlje, rođendan. Zašto su se oni penjali gore, to će utvrditi policija. Zato iz Hrvatskih željeznica upozoravaju na opasnosti koje predstavljaju nedozvoljeni prelasci preko pruge, a posebno penjanje na vagone u blizini kontaktne mreže. Prije svega u željezničkom području nema nitko neovlašteno što tražiti. Što se tiče strujnog udara, odnosno električnog udara, pa mi uvijek kažemo da kod kuće napon 220 volti također ubija i svi učimo djecu, mladiće, ali tako da se strujom ne igra, a ovdje 25.000 volti, odnosno 113 puta jača struja nego što je kod kuće. Znači, posljedice su katastrofalne. Iako su oko pruge postavljeni znakovi upozorenja, mnogi se na njih oglušuju. Unatoč upozorenjima, kao što ste i vidjeli, i na vagonima i u željezničkom području postoje sva živa upozorenja da se ne dolazi, da se neovlašteno ne prelazi pruga, da se ne penje na vagone i svejedno se to evo, u prosjeku 2 do 3 puta godišnje dogodi. Hoće li ova tragedija promijeniti navike Brođana, posebice mladih nesvjesnih opasnosti koje prijete prelascima preko pruge i penjanjem na vagone, ili Hrvatske željeznice potaknuti na pooštravanje zaštitnih mjera, ostaje vidjeti.